Evo još jednom dobar dan, hvala vam svima što ste došli danas na presicu. Presica je organizirana, nažalost, povodom istupanja članstva iz Hrvatske seljačke stranke zajedno sa mnom nakon 29 godina članstva u Hrvatskoj seljačkoj stranci, nakon godina pokušaja da se Hrvatska seljačka stranka razvija onako kako bi trebala, no međutim, s obzirom na vladanje predsjednika Kreše Beljaka, kršenje statuta, vladanjem isključivo u vlastitom interesu, došli smo do ruba i zida kada više nije moguće djelovati unutar Hrvatske seljačke stranke i kada moramo otići. Evo, iako sam do ovoga trena član kluba HSS-a RF-a, glavni tajnik Hrvatske seljačke stranke, kada sam zakazao ovu presicu, Krešo Beljak je bez da me kontaktirao, potrudio se da otkaže presicu jer očito nije znao da svaki zastupnik može i sam sazvati pres konferenciju. Da predstavim ljude koji su danas ovdje sa mnom, to je načelnik općine Lipovljani, gospodin Nikola Horvat, član glavnog odbora HSS-a, Siniša Kesić, dogradonačelnik grada Novske, član glavnog odbora i član nadzornog odbora HSS-a, Mijo Latin, županijski vijećnik u Sisačko-moslavačkoj županiji, HSS-ov član glavnog odbora, predsjednik Saveza uzgojivača Hrvatskog Posavca, Ernest Ciprijanović, županijski vijećnik u Sisačko-moslavačkoj županiji, Brigitte Berulec, predsjednica Asocijacije žena Hrvatsko srce na državnoj razini Hrvatske seljačke stranke i članica glavnog odbora HSS-a, predsjednica gradske organizacije Sveti Ivan Zelina, Miško Šklempe, predsjednik gradske organizacije Popovača, vlasnik OPG-a koji uzgaja preko 500 grla stoke, predsjednik Saveza uzgajivača Hrvatskog hladnokrvnjaka, Ivan Šajković, gospodarstvenik, Gordana Juranko, predsjednica općinskog vijeća Klinča Sela, Anita Sinjeri i Brišević, predsjednica gradske organizacije Sisak, pročelnica, županijska pročelnica za poljoprivredu Sisačko-moslavačkoj županiji, Dragutin Wagner, predsjednik gradske organizacije Kutina i vijećnik u gradu Kutina. Ja sam svoje mogućnost izlaska iz stranke najavio još u prošle godine, kada izlaskom gospodina Vlatka Smiljanića, profesora na Filozofskom fakultetu, koji je demonstrativno izašao iz Hrvatske stranke, ne slagajući se sa politikom Kreše Beljaka, također sam napisao da pitam se da li će uskoro i ovo biti moj put nakon 28 godina članstva u Hrvatskoj seljačkoj stranci. Nažalost, taj trenutak je došao. U rujnu na sjednici glavnog odbora i na predsjedništvu Hrvatske seljačke stranke rekao sam da se neću kandidirati na ovim parlamentarnim izborima zbog modela i ponašanja, modela vladanja HSS-om i ponašanja Kreše Beljaka, tako da mi ovo istupanje ne radimo zbog toga da je netko nezadovoljan sa mjestom na listi ili koalicijom. Ono što se događa u HSS-u da svi događaji oko pregovaranja sa mogućim partnerima su obavljeni isključivo od strane samoga predsjednika bez pregovaračkog tima koji je predsjedništvo imenovalo i koji nikada s nikim nije pregovarao. Sam predsjednik Krešo Beljak je pregovarao osobno sa svima, od ljevice HDZ-a, od ljevice pa do desnice, od HDZ-a, Domovinskog pokreta, od suverenista, od Mosta. Znači, svi ti ljudi su potvrdili da je Krešo Beljak s njima razgovarao, ali naravno nije želio da mi znamo o čemu se razgovara i što mu je odgovoreno. Uglavnom mu je odgovoreno da ljudi žele sa HSS-om, ali da ne žele sa Krešom Beljakom zbog njegovog načina ponašanja, zbog njegovih izjava i zbog svega onoga s čime je on doveo HSS u poziciju nepovoljnog partnera za koaliranje. Da vas podsjetim da UDBA nije ubila dovoljno Hrvata. Kritiziranje Thompsona na dočeku Vatrenih, koji su ga sami zvali, vređanje kolega u Saboru iz maltene svih klubova, pa tako nazivanje žoharima, štakorima, lopovima. Javno hvaljenje
da konzumira narkotike, time valjda i svojoj djeci poručuje da je to u redu. I zadnje što je neprihvatljivo za članove HSS-a je vrijeđanje pokojnog predsjednika Franje Tuđmana, koje može svatko imati svoje mišljenje, ali čovjek je pokojni i bio je prvi predsjednik Hrvatske države. Koaliciju sa socijaldemokratima Krešo je dogovorio sam, tako da nitko ne zna tko, gdje, koja jedinica, koje mjesto na listi, ali tu je došlo do prijepora u glavnom odboru i na predsjedništvu. 5 najjačih županijskih organizacija je glasalo protiv takve odluke. Većinom je donesena odluka. Ona je kao takva legalna, iako se mi nismo s njom slagali. Da bi tu odluku, koja je danas valjda važeća, a čujemo da Krešo je opet sam dogovarao sa SDP-om, valjda uz pomoć Zorana Milanovića koji mu je osigurao prolazno mjesto s SDP-om, nadam se da je to tako, za njega dobro, ali to nije način funkcioniranja Hrvatske seljačke stranke i nije način kako se ponaša prema članovima, prema tijelima stranke i prema onima koji tu stoje. Statutarnost vođene stranke je narušena samim time što, evo, ja kao glavni tajnik ne mogu dobiti spiskove članova tijela stranke, što delegati za skupštinu nitko ne zna koliko ih ima, tko su ti ljudi, što neki članovi, čak načelnici općina kao u molvama, nisu uopće dobili poziv za izvrštenu skupštinu, iako bi imaju pravo na 9 delegata, što se nepodobnima smanjuje broj delegata u odnosu na ono na što bi imali pravo, samo kako bi se osigurala većina, kako bi se osiguralo egzistiranje Kreše Beljaka kao predsjednika. Evo, mi mu želimo puno sreće kao predsjedniku Hrvatske seljačke stranke, vidim da je veseo, danas ima lijep osmijeh, ali baš mi je drago da ga razveseljuje ovo što smo danas mi rekli. Naša dužnost je da čuvamo radičevštinu, jer ljudi koje sam ovdje predstavio to i žive, i njihove obitelji, i više nitko na terenu ne želi trpiti nepodopštine predsjednika Hrvatske seljačke stranke, jer mi svi i na lokalnim izborima i na funkcioniranju u lokalnim koalicijama imamo problema, bez obzira da li smo lijevo ili desno, imamo probleme sa ponašanjem predsjednika Hrvatske seljačke stranke i jednostavno je više nemoguće opravdavati izjave, poteze, ovo šaltanje u koalicijama s ovima, s onima. Krešo je čak i nudio nekim ljudima koji nisu članovi HSS-a da preuzmu Hrvatsku seljačku stranku i njemu omoguće mandat, tako da mislimo da je ovo prelilo kap, prelilo čašu i da više nema smisla raditi i djelovati, jer nema nade za normalno djelovanje Hrvatske seljačke stranke.